Glava 22. 8 godina bješe Joziji kad poče carovati i carova 31 godinu u Jeruzalemu. Materi mu bješe ime Idida, kći Hadajeva iz Bezekata. On činjaše što je pravo pred Gospodom i hodjaše svim putem Davida oca svojega i ne odstupaše ni na desno ni na lijevo. A 18. godine carovanja Jozijina posla car Safana, sina Azlije, sina Mesulamova, pisara u dom Gospodnji govoreći: Idi ka Helciji poglavaru svećeničkom, neka izbroji novce donesene u dom Gospodnji, što su nakupili od naroda vratari. I neka ih da poslenicima koji nadgledaju dom Gospodnji, pa neka daju poslenicima koji rade oko doma Gospodnjega da se opravi što je trošno u domu, drvotjeljama i kamenarima i zidarima, i da se kupuje drvo i kamen tesan i da se opravi dom. Ali da im se ne traže računi od novaca koji im se dadu, jer će vjerno raditi. Tada reče Helcija poglavar svećenički Safanu pisaru: Nađoh zakonik u domu Gospodnjem. I Helcija dade knjigu Safanu i on je pročita. A Safan pisar otide k caru i javi caru govoreći: Pokupiše sluge tvoje novce što se nađuše u domu i predaše ih poslenicima koji nadgledaju dom Gospodnji. I kaza Safan pisar caru govoreći: Knjigu mi dade Helcija svećenik. I pročita je Safan caru. A kad car ču riječi u zakoniku, razdrije haljine svoje. I zapovjedi car Helciji svećeniku i Ahikamu sinu Safanovu i Ahoboru sinu Mišinu i Safanu pisaru i Aziji sluzi carevu govoreći: Idite, upitajte Gospoda za me i za narod i za svega Judu radi riječi ove knjige što se nađe, jer je velik gnjev Gospodnji koji se raspalio na nas zato što oci naši ne slušaše riječi ove knjige da čine sve onako kako nam je napisano. I tako otide Helcija svećenik i Ahikam i Ahobor i Safan i Azajak, proročici Holdi, ženi Seluma, sina Tekve, sina Arasa Rizničara. A ona stajaše u Jeruzalemu u drugom kraju i govoriše s njom. A ona im reče: Ovako veli Gospod Bog Izraelov. Kažite čovjeku koji vas je poslao k meni, ovako veli Gospod. Evo pustit ću zlo na to mjesto i na stanovnike njegove, sve što govori knjiga koju je pročitao car Judin. Zato što me ostaviše i kadiše drugim bogovima da bi me gnjevili svim djelima ruku svojih, zato se gnjev moj raspalio na to mjesto i neće se ugasiti. A caru Judinu, koji vas je poslao da upitate Gospoda, ovako mu kažite: Ovako veli Gospod Bog Izraelov za riječi koje si čuo. Što je umeknulo srce tvoje i ponizio si se pred Gospodom kad si čuo što sam govorio za to mjesto i za stanovnike njegove, da će biti pustoš i prokletinja, i što si razdro haljine svoje i plakao preda mnom, zato i ja usliših tebe, veli Gospod. Zato evo, ja ću te pribrati k ocima tvojim i na miru ćeš biti pribran u grob svoj i nećeš očima svojim vidjeti zla koje ću pustiti na to mjesto. I kazaše to caru.